Krajem 2012. godine na početku projekta Glow Brain ili svjetleći mozak, dodijeljenog od EU, pitali smo se u našoj prvoj animaciji što je Glow Brain. Sada, na kraju projekta, pitamo se što je postigao Glow Brain. Glow Brain ili svjetleći mozak je istraživačka platforma na Medicinskom fakultetu u Zagrebu koja je nastala putem istoimenog projekta EU. Mozgovi koji doista svijetle proučavaju se u novom laboratoriju koji smo nazvali svjetleći laboratorij ili Glow Lab. U našem laboratoriju istražujemo miševe s željom pomoći na taj način ljudima oboljelima od bolesti mozga. Osnovna bolest koju proučavamo je moždani udar. Naš je zadatak pronaći postupak koji bi nakon moždanog udara pomogao oboljelima na isti način kao što Glow Brainom pomažemo miševima. Na Glow Brain platformi proučavamo žive miševe opremom koja je nabavljena projektom. To je prije svega uređaj za magnetsku rezonanciju čija jakost magnetskog polja je 7 Tesla. On nam daje uvid u detalje građe mišjeg tijela i njegovih organa i koristimo ga za precizno mjerenje posljedica moždanog udara. Također, Glow Brain projektom nabavljen je uređaj namijenjen upravo svjetlećim mozgovima. Svjetlost u mišijem mozgu nastaje na isti način kao što krijesnice svjetlucaju u ljetnim noćima i odraz je molekularnih zbivanja u mozgu. Snimajući tu svjetlost, mjerimo upalu nakon moždanog udara te oporavak preživjelih živčanih stanica. Osim molekularnog snimanja živih miševa, Glow Brain platforma koristi i druge inovativne tehnologije. Kako bi ispitali kako liječiti oštećeni mozak, upotrebljavaju se matične stanice i biomaterijal. Matične stanice presađujemo mozak miša zajedno s biomaterijalima koji im pomažu naći povoljnije okružje nakon transplantacije. Potom miševe snimamo i procjenjujemo učinak naših postupaka na oporavak nakon moždanog udara. Nadamo se da će to ukazati na nove terapije koje će pomoći oboljelim ljudima. Stvaratelji tih novih znanja i vještina su mladi znanstvenici. Glow Brain je vratio u domovinu 4 mlada znanstvenika i time umjesto odljeva mozgova pridonio obrnuto procesu, priljevu mozgova. Kako bi mladi znanstvenici nastavili razvijati naše aktivnosti, trudimo se osigurati daljnje financiranje kroz nove projekte. Svaki je znanstvenik dobrodošao koristiti Glow Brain platformu u svjetlećem laboratoriju. Osim mozgova, već se snimaju obnovljene hrskavice i upaljeni zglobovi, a u budućnosti nadamo se i drugim različitim uzorcima. Kroz suradnju s drugim znanstvenicima trudimo se povećati naše istraživačke mogućnosti kako u istraživanjima mozga, tako i u drugim znanstvenim područjima, jer samo zajedno možemo postići da poput miših novim znanjem zasiju i naši mozgovi. Kroz projekt Glow Brain stekli smo samopouzdanje da možemo uspostaviti najnovije tehnologije u Hrvatskoj. Zahvaljujući našim rezultatima, prepoznati smo kao novi centar istraživačke djelatnosti u ovom dijelu Europe. Ja sam Srećko Gajović, koordinator Glow Brain projekta. Neka mozgovi svijetle i neka Glow Brain nastavi pomagati našim znanstvenim uspjesima.